Les iré a otra vez. Ništa, evo ja da mi krenemo. Evo ja koristim priliku da selam i pozdravim kolege vijećnike, vijećnice, načelnika, pomoćnike, načelnike, medije, sve prisutne ovdje i pozdravim sekretara da, odnosno, zapiša da izvrši pozdrav. Ovdje je Borić, ovdje je Mira Bosnić, Kadan je Kazanić. Konstatiramo 17-16 prisutno, Nezir vječnih jezik Tarić je opravdao svoje odsustvo, znači javio se da neće. Današnjoj sjednici, za 19. redovnu sjednicu, saziv dnevnog reda ste dobili. Evo ja otvaram raspravu po sazivu za 19. redovnu sjednicu. Ma, prijavim, evo, gospodin Suva Davačić. Predsjedavajući, zajednički sekretar, zapisničar, gospodin načelnik, kolege, vijetnici, kojice, vijetnici, ostali prisutni, ja svim selanim pozdravljam. Kada je pitanje, prijedlog ovog dnevnog reda ime tu vijetnika, ja predlažem da se tačke 3, 4, 5, obzirom da se radi o budžetskim odlukama, znači tačke 9, 10, 11 budu 3, 4, 5, a da 3, 4, 5 budu 9, 10, 11. Također predlažem znači, da tačke 15, 16, 17, 18, 19 i 20 se brišu jednog reda jer nisu predloženi u skladu sa poslovnikom. Tako bi ova tačka 21 bila broj 15. Mislim, ne vidimo ovdje stvarno ovaj potrebu da imamo ovakav dnevni red. Nije tu ništa sporno, ali moj da menjamo praksu. Koliko mene služi, pamći, znači nikad odluke kao su pitanje budžet, rebalans, nac i takvi ti materijali nisu bile zadnje tačke. Znači, iz tog razloga predlažem da ove tri tačke, znači 9, 10, 11, budu 3, 4 i 5. Ne bih tu nikak problema, znači možemo napraviti i pauzu i izvršnjavanje materijala. Zahvaljujem. Gospodin Erwin Velačić. Načelniče, predsjedavajući, dopredsjedavajući, kolege vijećnici, direktori, šefovi službi, svima selam i selam alejkum. A za ovu redovnu sjednicu vijeća je zasjedao kolege. I kolege je jasno donio dnevni red. Dnevni red nije ovakav kakav je poslan u saziv. Znači svi koji ste bili na sjednici kolegija, znači nije ovakav dnevni red dogovoren. Znači prvo treba odgovornost onoga ko je mimo kolegija vijeća pisao dnevni red. Znači nije uradio onako kako je dogovoreno. Stoga predlažemo ovdje, znači sve tačke koje su bile na prošloj sjednici da se skinu danas s dnevnog reda. Iz razloga toga što nije dogovoren ovakav dnevni red. Zahvaljujem. Mali još prijavljeni. Evo, općinski način. Ja svi u selu pozdravljam. Obzirom da se bude dnevni kako će biti dnevni red i koje tačke gdje treba da budu, tražim da se na dnevnom redu nađe odluka o privremenom finansiranju, znači na budžet koji se dobro ovdje pred samu sjednicu. Obzirom da očigledno neće ići
nacrt, neće biti budžet usvojen i onako će biti paralizirana općina Bužin. Pa da je bio do te mjere da ne možemo tehničke stvari realizirati od materijalnih troškova, plaćanja, elementarnih stvari za općinu, pa i vaših paušala koji se nalaze u ovome. Tražim da se ova odluka nađe na dnevnom redu, koji je broj više imunije. Zahvaljujem općinskom načelniku. Možda pauza. I da zaključimo samo ovaj po dnevnom redu, pa ćemo onda pauza. Ima li još prijavljeni? Nema. Zatvaram raspravu po dnevnom redu i evo, klub SDA je tražio pauzu. Nastavljamo se radom. Mi imamo ovdje dva prijedloga. Prvi prijedlog je od kluba SDA, koji je predložio da tačka 9, 10, 11 ide na 3, 4, 5 i da se od tačke 15 da se sve briše do 20, tako. Dobro. I imamo drugi prijedlog od Ermina Velađića da se one tačke koje su bile na prošloj sjednici da se skinu sa dnevnog reda. Mi ćemo se prvo izjašnjavati o prijedlogu kluba SDA, znači da tačka 3, 4, 5, odnosno 9, 10, 11 bude 3, 4, 5 i da se tačka 5 od 15 do 20 skidaju sa dnevnog reda. Ko je za ovako prijedlog kluba SDA? Protiv? Suzdržani? Ne. 7 za, protiv. Konstatiramo da prijedlog sa 7 glasova za, 9 suzdržanih, protiv nije bilo, nije prošao. Drugi prijedlog je, sad bi mi trebalo ovdje. Gospodin Velaž, ti treba izaći za govornicu da nam kažeš koje su to tačke. Od tačke 6 do tačke 12. Od tačke 6. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Znači, do 11. I 11. Od 6 do 11. Dajem prijedlog kluba NES-a na izjašnjavanje, znači da se od tačke 6 do tačke 11 skinu ove tačke sa dnevnog reda. Ko je za? Protiv? Suzdržani? 9 za, 6 protiv, 1 suzdržan. 9 glasova za, 6 protiv, jedan suzdržan, konstatiram da su ove tačke skinute sa dnevnog reda i imamo prijedlog općinskog načelnika, znači da se odluka o privremenom finansiranju stavi na dnevni red. To bi moglo biti odmah 6. tačka poslije ove o plaćama i naknadama. Može biti zadnja više. Može i zadnja. Dobro. Ko je za to da se odluka o privremenom finansiranju nađe na zadnja tačka dnevnog reda, sekretar, da im sam pomoći koja to bude zadnja tačka onda. To je bilo 16. Može pauza prije, 5 minuta. Možeš,
Hoćemo? Možemo. Evo, pošto je tu bez da ja tražim pauzu, je li malo? Nema zapisnik. Znači, dajemo na izjašnjavanje o ovom načinu što je predložio odluku privremenog finansiranja da bude tačka broj 16. Ko je? Za? Protiv? Suzdržani? Sedam za, devet suzdržani. Konstatirao sa 7 glasova za, 9 suzdržani, odluka nije dobila potrebnu većinu i nije postala sastavni dio dnevnog reda. Dajem dnevni red na izjašnjavanje koji je u prijedlogu, odnosno ovi što su skinuli sa dnevnog reda, ove tačke što su skinuli sa dnevnog reda. Ko je za ovakav dnevni red? Protiv? Suzdržani? Nema. Konstatiram sam 9 glasova za, 7 protiv, suzdržani nije bilo, dnevni red je u sve. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, razmatranje stanja izvoda i zapisnika sa 18. redovne sjednice općinskog vijeća. Otvaram raspravu. Malo prijavljen, nema. Zatvaram raspravu, dajem na izjašnjavanje izvodi zapisnika sa 18. redovne sjednice općinskog vijeća. Ko je za? Protiv? Suzdržani? 4-3. Sa 9 glasova za? Suzdržani 4, protiv. Suzdržani 4, 3 protiv. Konstatiram da je izvodi zapisnika usvojen. Druga tačka dnevnog reda, pitanje vijećnika i odgovor na iste. Ima pitanja? Nema. Zatvara raspravu. Treća tačka, razmatranje stvaranja predloga odluke o izmjenama dopunama odluke o naknadama vijećnika općinskog vijeća. Evo ja ću otvoriti raspravu pa ćemo onda, pri izjašnjavanju ići pauza. Evo ja otvaram raspravu i evo ja ću predlagač ove odluke s obzirom da evo ja ću sad vam ću postaviti da se vam pozdravim. S obzirom da komisija za budžet i financije gospodin Abed Malić je bio predsjednik te komisije i on je otišao izabran u skupštini Unutrašnjeg kantona i nismo zamijenili tog člana. Ja sam zamjenski član, odnosno zamjenik predsjednika komisije za budžet i financije. Mi smo zasjedali. Ovo je usklađivanje odluke u skladu sa zakonom gdje se mijenjaju određeni članovi. Tako da, kao komisija smo podržali ovu odluku i evo, pozivam kolege vijećnike da podrže ovu odluku. Hvala. Visina? Imao prijavljen još. Gospodin Lavić. Salam alejkum svim prisutnim. Obzirom da je predlagač evo predložio prijedlog odluke o izmjeni i dopuni odluke o naknadama vijećnika u općinskom vijeću, tražim da nam obrazloži, obzirom da nemamo ovdje iznosa koliko se to povećava stalni mjesečni paušal, odnosno prisustvo sjednicom općinskog vijeća, također nije objašnjeno koliko će biti naknada za predsjedavajućeg i zamjenika, bilo bi dobro da znamo tačne iznose ovdje kako bi mogli izjasniti se kao vijećnici. Zahvaljujem. Evo, gospodin Pravić, pišu. Pošto se prvi put javljam, koristim priliku da se javim sve prisutne. Gospodine predsjedavajući, zamjeniče, jednu ruku drago mi je da danas ovako funkcioniše. Naravno, žao mi je zbog općih interesa, sa dnevnog reda skidate
nacrte, skidate odluku o izvršenju budžeta, skidate rebalans, sve moguće što je vezano za budžet danas sa dnevnog reda skidate. A stavljate na dnevni red paušale općinskih vijećnika. Prvo, nema ni jednog vijećnika da ne razmišlja o povećanju paušala. Ali odakle ćemo mi to povećati, ako čak ni nacrt budžeta nismo pustali da ide u proceduru onu koju je propisao zakon. Pa mi nije jasno, danas vi predsjedavajući i vaš zamjenik isključivo, je li vam ovo najbitnija stvar, jer evo očigledno na samom izglasavanju dnevnog reda vidi se vaša odluka da vas ne zanimaju ni projekti, ni budžet, ni zaposlenici javne uprave, pa čak i ni vijećnici. Na samom startu krećete sa nekakvim povećanjima u dnevnom redu, a nacrta i budžeta čak niste nagovijestili u kojem vremenu bi se barem to moglo naći na dnevnom redu. Ja vam obojici čestitam danas, ovo ste dobro odradili i za svaku pohvalu je, znači, vi od danas niste za projekte koji su vezani za građane općine Užin, vi ste danas, od danas isključivo za stvari vezane koje vam bojiti u prilog. Hvala. Može replika, gospodin Kisković? Može replika, mogu li ja prvo replika? Može. Da sam ja prozvani. Pa kolega Kišmitoviću, ja stvarno ne razumijem, do juče sam bio za sve projekte i juče sam podržavao građane u Užinu, a danas ne podržavam. Ne znam šta se je to u meni promijenilo da ja ne podržavam građane po vašem. Svi ste vi, ne trebate ovdje iznositi ovdje neistinu, svi ste vi svjedoci i hoćete da se povećaju paušali. Ja sam izašao kao predlagač odluke da iznesem zato što je to moja obaveza. A malo je licemjerno izaći za ovu govornicu pa reći, znaš, paušale neko povećava, a ne usvoji se nacrt budžeta. Usvojit će se i nacrt budžeta. Usvojit će se i prijedlog budžeta. Nije to sporno, do 30. januara imamo budžet koji je aktivan, u martu ćemo usvojiti prijedlog budžeta i ništa nije sporno. Međutim, sporno je što je neko rekao da projekti koji su samo iz SDA, evo kako da gledem, da mogu da idu kroz budžet, a svi drugi projekti ne mogu. I mi smo svjedoci toga. Ja sam na prošloj sjednici, evo da se ne vraćam nazad, rekao da neću podržati ni izvršenje budžeta za drugi i treći kvartal, samo iz tog razloga. Zato što neke sitne projekte koje smo imali u budžetu, koji su građana Užina, nisu realizirani kroz tri budžeta. Dva redovna i rebalans. I ništa se u meni nije promijenilo. Ali čini mi se kad se igra po vašim notama, onda je sve u redu. Čim neko nešto spomene, kažeš, znaš, evo ova fiskija nije urađena, ovdje treba da bude spomenik svim šehidima mjesne zajednice Buži, onda je to problem. Ali kad se uradi put negdje tamo, ja i podržavam i taj put, ali ja ne kažem ništa za taj put, nema veze to sve naši građani, nema veze što su glasali tamo gdje su glasali, onda je to vama problem. Ja taj problem nema, ja sam ostao isti, samo se vi morate malo promijeniti, morate znati da ovdje budžet ne postoji samo za jednu stranku i za jedne glasača, nego za sve građane općine Užin. Zahvaljujem, gospodine Hasi, dijeli se replika. Ba ja sam samo u ovoj licemjernosti, što kaže predsjedavajući. Nije licemjernosti.
licemjerno biti za budžet ili protiv njega, to apsolutno ne mislim. Budžet, najveći interes građana je budžet. Interes građana nije paušal liječnika, to apsolutno nije njihov interes, niti od toga imaju šta građani. Znači, i ništa se nije promijenilo. Ovaj. Naravno, valjda prvo treba razgovarati o budžetu, pa onda o svemu ovome. Redosti. Prije svega, hronološki poredan dnevni red saziv kojem smo dobili, to je jedna katastrofa, ovaj, nedomaćinsko ponašanje, budžet dole na dnu dnevnog reda, vijetičke naknade, ovaj, odredni projekt. I to je licemjerno, predsjedavajući. Gospodin Hasan Pilić, replika. Pa, gospodin Velačić. Replika, pa gospodin Velačić i gospodin Vajan. Pa evo, replika kolegi Kišmetoviću. Kolega Kišmetoviću, vjeruj mi, evo mene iz sjednice, ovaj iznenađuje, nije mi jasno. SDA je dio parlamentarne većine u općinskom vijeću protekle dvije godine. Vi ste većina u kolegiju općinskog vijeća. Kolegiju općinskog vijeća pripremio ovaj dnevni red. U dnevnom redu se nalaze i naknade vijećnika i povećanje plaća uposlenim u organu uprave i jednokratna novčana pomoć od 1080 maraka. Ovaj, sve ste vi pripremili u ovom dnevnom redu. Naravno da sam ja, da naši uposlenici organa uprave budu tretirani kao svi uposlenici na nivou kantona, znači svi kao budžetski korisnici na unutrašnjem kantonu, da ne budu kada se tiče i plaće i svi materijalni primaja, putnog troška, toplog obroka i ostali naknada budu u rangu svih poslovnika, budžetskih korisnika na Ustavskom kantonu. Nije mi jasno šta to nešto funkcioniše. Ja danas po drugi put na sjednici vidim da parlamentarna većina koju predvodi SDA, SDP i stranka penzionera ne funkcioniše. Ja vjerujem da ćemo ovaj, u narodnom sjest period što prije, pošto je nova godina, novi budžet, da ćemo sjesti, dogovoriti i ako ne funkcioniše ta parlamentarna većina, onda vi ste bili predlagači ovoga rukovodstva općinskog vijeća kao najjači klub, onda i pokrenete, znači i neke sankcije. Ako više ove kolege nemaju vašu podršku, vi za ovom govorom kažete da nema, ali reagirate, ne pokućete ništa. Znači oni dalje imaju vašu podršku. Ja sam stvarno danas ovdje iznenađen ovaj. Ne znam što se dešava, ali zbog građana općine Ružin i budžetskih korisnika, ovaj 30 poslovnika organa uprave, mi ne smijemo ovako da se ponašamo, mi moramo ovaj iznaći rješenje. Ja vjerujem ovaj, u rukovodstvu ovog vijeća da ćemo sjesti u narednom periodu, da ćemo iznaći rješenje, da ne ispaštaju ni građani, ni projekti, ni poslovnici organa uprave. Toliko hvala. Zahvaljujem, gospodin Velačić. Jednim dijelom da odgovorim na ovu diskusiju i gospodinu Kišmetoviću. Vidite jednu stvar, gospodine Kišmetović, vi ste bili na prethodnom, znači prije kolegiju iz predsjednika kluba, i ste vi bili za povećanje paušala. Znači, gospodinu Laliću, Kišmetović je bio i iznesu od sve znam. Znači, malo prije na pauzi, svi ste bili za povećanje paušala, plata i naknada uposlenicima u organu uprave, odnosno usklađivanju, znači sa koeficijentom zakonskim koji je na snazi, za povećanje plata načelniku, znači svi, inflacija je odradila svoj dio posla, znači da trebaju radnici koji rade u organu uprave, da imaju povećanje plata, da treba to načelniku, da to treba jednim dijelom i vijećnici. Međutim, šta se promijenilo kod vas? I vi sad teraz stavljate na dva čovjeka ovdje. Apsolutno. Ja ne vidim razlog da vi stavljate na dva čovjeka ovdje. Predsjedavajući bio Mate ili Jure, on je njegova je dužnost da predloži tu odluku, a vijeće je to da usvoji. Međutim, ne znam šta se sve dešava ovdje kod vas i šta se sve dešava. Prije 15 minuta ste bili svi za, međutim, sad ste kao glavni krivci stavljate njih ovdje. Ne. Znači, apsolutno, znači morate nositi odgovornost svih koji ste bili u većini i koji vjerovatno još jeste ili niste. A današnja sjednica to pokazuje da gubite većinu u kojoj ste bili. Znači, da nešto ne funkcioniše, je li to zakonski ili nije. Što se tiče budžeta, nacrta,
odluke o privremenom financiranju neće građani općine Bužin i organi, radnici organa uprave ispaštati zbog većine. Ja vam to garantiram da će biti, ako je to potrebno odluka o privremenom financiranju u skladu sa zakonom, ako je to budžet, da će biti u narednih 10 dana. Pa ćemo vidjeti šta je prioritet, da će biti posle novogodišnji pravni kad se riješi. Hvala. Javite da repliciram Suha Sinovića, obzirom da je rekao da su projekti samo striktno SDA. Meni bi bilo drago bar da su svi predloženi ispred SDA, međutim nisu, obzirom da su projekti koji su realizirani u godinu, ali u prošloj godini bili projekti svi u nas, odnosno svih naših zastupnika, u Skupštini kantona i iz federacije sredstva koja su dobili. Što znači da nije istina ova tvrdnja i iz tog razloga sam želio replicirati, ali sad kolegi Levaviću želim samo reći kad je u pitanju danas ovaj naš dogovor, odnosno razgovori neki koji su bili po pitanju povećanja paušala, plata uposlenicima, organa uprave, centar za socijalni rad, centar za kulturu, svih onih ljudi koji se nalaze na budžetu općine, imali smo jedan stav, međutim stav je bio da moramo svi zajedno usvojiti nacrt budžeta. Danas je 27.12. Mi smo imali rok 30. novembra da imamo budžet, odnosno nacrt budžeta. Danas treba da usvojimo odluku o budžetu općine Bužin. Međutim, mi je danas nemamo iz razloga, evo, jer vas predsjedavajući i njegov zamjenik u tom dijelu, znaju jer prošle sjednice nismo uspjeli usvojiti nacrt budžeta. I danas sam rekao, ako nemamo mi nacrt budžeta, ako nemamo rebalansa, u kojem smo tamo planirali sredstva za, ne samo za ove službenik organa uprave centra za socijalna, tamo onaj dio što je bio planiran za, kao i sve druge, na svim drugim nivoima su isplaćena na sredstvo i mi smo smatrali da možemo i bilo je sredstava kako smo dobili informaciju od načelnika i od službe. Međutim, u tom rebalansu je bila su sredstva i za jednokratne novčane pomoći našim socijalno ugroženim kategorijama koje se vratili u centar za socijalna, to je preko 100 zahtjeva naših Bužinjana. Znači, ni taj rebalans nije usvojen iz tog razloga. Ja sam rekao da danas ne mogu podržati ove druge odluke, ako neće ići na arsku odluke u budžetu i rebalans. Tako da moramo govoriti istinu, ako ovo treba uvoći. Zahvaljujem. Replika. I samo dvije replika. I jedno. Po jednoj tački. Imao sam jedno. Dva puta. Između su meni izlazio si o... Ne, samo sam jednom izlazio. Jedan. Iš. Prvi sam put iskutuo. Iš. Evo replika kolegi Vahim. Kolega Vlodić, nismo mi danas, i vjerujem da nije niko od ovih kolega, protiv rebalansa budžeta. Ali prije izglasavanja rebalansa budžeta bilo je 11 mjeseci, a evo sada i 12 skoro mjeseci, da se realizira budžet. Mi smo u budžetu, kada se tiče, spomenuli ste ovdje centar za socijalni rad, imali sredstva koje smo planirali u budžetu, mislim tamo 20.000 je neki dan jedan suviđeni neradni invalid koji je, mislim, bez noge 70-60% na zahtjev mog kolege Tahića u budžetu za 2022. godinu bilo je planirano 20.000 kontinentalnih maraka za tu populaciju. Da li kroz jednokratnu novčanu pomoć, to je bilo ostavljeno, znači da ta sredstva se planiraju, bilo stvarno budžetom, da načelnik i centar za socijalni rad iznađu rješenje kako da se pomogne toj populaciji. Mislim do današnjeg dana da nisu ta sredstva realizirana i kada sam ja onako sabado, jasno mi je zašto to nije realizirano. Pa nije realizirano kada je naš centar takav kakav jeste, naš centar za socijalni rad je centar, jedna politička organizacija gdje imamo 3 uposlenika iz centra za socijalni rad koji su bili na proteklim listima i koji su u protekloj godini vodili kampanju svoju kampanju kroz centar za socijalni rad, naravno da nisu imali vremena da realiziraju i da utroše ti 20.000 kontri maraka za naše socijalne kategorije. Toliko hvala. Gospodin Kišmetović pa gospodin Vavić. Pa onda diskusija. Ja sam se prvo javio od predsjedavajući na prvi put na repliku kolegi Hilću. Gospodine Hilću, vi ste opće poznati najbolji vozač Veleslaluma kad je u
pitanju vijeća. I vi to potvrđujete svaki put i naravno znam ja dobro što govorim, a znaš i što govoriš. Ermine, vama je gospodin kolega Vlahić pojasnio. Ništa se nije promijenilo kad su pitanju naknade, ni nikakva priča iz prethodnog perioda. Promijenilo se, kolega, što je kolega spomenuo, mi smo trebali imati nacrt budžeta završen i danas treba da raspravljamo budžet i naravno da bude i ovakva stvar na dnevnom redu. To mi je samo poenta. Međutim, evo nama je jasno neke stvari što dalje ide rasprava. Vas su kolege, predsjedavajući i zamjenik na neki način uvjetovali, oni vas danas testiraju. Ako podržite ovu tačku 3, idete dalje. I naravno, zato kolega Radanić kaže, to odmah poslije nove godine biće sve završeno, vezano i za zaposlenike u općini Gužin i za sve ostale. Znači, oni danas polažu test. I evo, vidjet ćemo na kraju, ako polaže da im čestitamo. Držite se vagu. Zahvaljujem gospodinu Kišmetoviću. Lijepo gospodinu. Gospodin Velazić ima prvo repliku, pa on da. Replike, evo. Ima i Velazić ima. Pa ja ne znam. Evo ja ću kratko. To kolege ove, u stvari poslanici organa uprave koje rade u budžetu, oni znaju da je budžetska godina, odnosno fiskalna godina do 31. januara. Znači da nije danas apsolutno prioritet usvojiti nacrt odluku o privremenom financiranju, pa evo nema ni kantona. Nema ni kantona, to je loš primjer, ne smijemo se porediti s njim. Ma što se ne smijemo se porediti s njim? SDA na kantonu nije podržala odluku o privremenom financiranju. Međutim, što vi tražite od nas? Znači, morate vi reći da nemate potrebnu većinu koja će to izglasiti da mi preuzmemo odgovornost. Dotad, vi ste odgovorni. Znači, mi smo opozicija 2 godine, nemamo odgovornost. Kad vi kažete, mi nemamo većinu i mi nećemo dalje snositi odgovornost, onda ćemo mi nastupiti ili onaj ko bude imao delo. Stoga, treba da je jasno. Zahvaljujem. Replika. Mulalić, pa Hasan, pa... Kalkasović. Mi smo svi ovdje odgovorni, tako treba da se ponašamo. Vječnik Hasan Hijelić, ono radije što je govorio, složio bi se. Međutim, ovo sad što je govorio je spominjao njene uposlanike, ustanove naše koja radi sigurno jedan posao požrtvovan, je zaista jedan mukotrpni posao. Ne samo centar za socijalni rad, već i organa uprave, ljudi koji su svakodnevno na udar naših građana, gdje se provode posao, znači i gdje se zakon provodi. Svi bi imamo mogućnost kao vječnik tražiti odgovornost tamo nekog. Međutim, tako na neki naš proziv, ja sam mislim, bez obzira kolega smo ovdje vječnici, nije to dobro. Zahvaljujem kako gospodin Kasić. Pa, diskusija gospodin Belača, ali ima replike. Evo, po prvi put izlazim selam i pozdrav sve prisutne. Replika gospodinu Belaču. Gospodine Belaču, mi, klub SDA, nimalo ne plaćemo za ovom dvojicom predstavljajući da će staviće. Naprotiv, ja sam bio već davno zato da se oni smijenu. Oni su dozvoljili sa svojim ponašanjem, znači da smijenu davno. Mi ne plaćemo za njima što su oni otišli samo u većini. Znači, ovdje glasanje pokaže ko je s njim u većini. Ovdje glasanje pokaže i ko je za red, rad, i ko je za propise, i ko je za zakone, a ko je za smutnju, i ko je za zbunjivanje javnosti. Znači, to sve ove diskusije pokažu na kraju glasanja. Načelnik SDA je predložio nacrt budžeta. Pravda da se usvoji nacrt budžeta, pa vi svi znate, dobro vijećnici koji ste već duže i prvi put, šta je nacrt budžeta? Znači, jedan okvir gdje se kasnije vodi javna rasprava, pa su ulažu amandmani, pa ne znam šta sve, pa su nas tamo i neka organizacija uslovila da ćemo dobiti neku donaciju za naš vodovod ukoliko usvojimo u roku nacrt budžeta, budžet itd. Znači, i mi već, znači, zatvaramo sve vrata i gubimo neka sredstva zbog našeg bahatog ponašanja. I zbog našeg, možemo slobodno reći ovako pred ovim kamerama, pametno je ovo. Mi gubimo neka sredstva, bacamo sredstva, ovdje se krivimo za nekih 5-10 milijuna dolara, ako se da se neki putić tamo i pomoć socijalno ugrožene, a tamo 400 hiljada ili 300 hiljada, kada neko hoće dolivati, mi to brzo zatvorimo vrata i nećemo da budemo to. I mi tako ponašamo. Znači, niko ne bi izgubio ovdje da je usvojen nacrt budžeta i prošli put.
i da smo krenuli javnu raspravu, fino da su građani uložili svoje amandmane, svoje primjedbe, sugestije, prijedloge itd. A nemojte ovaj, znači sad da mi sve svodimo na ovo, jel mi plaćamo za ovima ili ne plaćamo. Vi ste danas trebali usvojiti nacrt budžeta, znači doći sa amandmanima, doći kako god ćete prijedlozima i usvojiti vaša većina na ova većina. To treba javnost da zna. Vi ste mogli danas i ovaj i pretumbati ovaj nacrt budžeta, ali ne usvojiti. Vi ste mogli i onaj rebalans danas isto pretumbati, ali ne usvojiti. Vi ste mogli ovaj i privremeno financiranje danas usvojiti isto, ali nećete ovaj. Znači treba građani da znaju znači, da vi blokirate rad opštinskog organa uprave i da vi blokirate općinu Buži. I da vi niste, znači, da se pravovremeno raspisuju tender, evo da smo usvojili nacrt budžeta pa budžet pa tako dalje. Znači, već bi se počeo, zna se, imaju tamo zakon propisan kad se znači, budžet i usvoji i proglasi i kad se može ovaj znači, koristiti. A ovako neće moći, zato vam se usvoji u martu, onda će biti raspisivani tenderi u julu i ne znam kada ovaj koliko treba ovdje rokovi da prođu, žalbe i tako dalje. I mi ćemo građevinsku sezonu potrošiti u našim ovim političkim sadržajima. Znači usvojite na vrijeme, usvojite dokumente koji su biti za općinu Bužin, za organ uprave da može funkcionisati i mi nemamo ništa protiv većine. Mi ne plaćamo za ovu većinom, ima sretno bilo, to je sasvim legitimno da neko se sa nikim ne slaže i nije zadovoljan. I moram ovaj samo još jednu rečenicu, gospodine Šaljanoviću, znači da se samo realiziraju neki ovaj projekt koji predlažu navodno vijećnici iz kluba SDA. Znači nije istina i to je laž zato što ja sam predložio, a moj kolega sa Vucovaca podržao zato što općina ovaj mjesta zajednica Bučevci nema nikih svojih kancelarija, nema ništa, a već dugo tamo u prijedlogu se gradi jedan dom, jedna kancelarija za mjesnu zajednicu, pa smo to, pa je bilo planirana sredstva, pa nije se raspisao, nije krenulo, ja sam ga predlagao, ovaj podržao i nije to realizirano, nije samo znači neki projekti nisu realizirani, ali nije to bilo baš samo da nisu ni moji, nisam ja zadovoljan. Ali to trebamo, znači, kad je izvještaj o budžetu, onda ja svoj kritiku ako bude načelnik, ja ću to reći. Nisi realizirao ni neko. I to nije ubilo. A ovo tu nemojte ovaj sadivati, nisi neko će biti. Zvani bi ovo repliku, prvo ja. Mogu ja repliku, nisam mogu. Izađe se. Ovako je kad ljudima podržavaš sve bez jednoga zadrška. Gospodine Alhasoviću, ja bih gledao da je općinski načelnik ovdje prisutan, a evo prisutan su kolege vijećnici koji su bili, evo i suvarni direktno tu, dva budžeta smo usvojili, eto blizu 15-20 miliona maraka, dva budžeta, ni u jednom budžetu. Znači, općinski načelnik je dao imeni i kolegi u ruke budžeta, idete recite svoje žene. Ni u jednom budžetu. Evo ja volio da je prisutan ovdje i da je to potvrdio. Ni u jednom budžetu nisam rekao ovo je moj put, ovo hoću da se uradi ovo. Rekao sam samo dva projekta. Jedan projekt koji treba već godinama ne završava se, to je Fiskija gdje trebaju biti spomen obilježje. Sve mjesne zajednice većinom imaju spomen obilježje, mjesna zajednica Bužin centar to nema. Ja sam tražio da se završi Fiskija i da to spomen obilježje bude tu. Tražio sam da se ulica Ištvana Ljubijanića da se stavi rasvjeta centar Bušin. Mi svi znamo ovdje prisutni kud je sve rasvjeta otišla okolo, u Bužinu nema rasvjete. Dva projekta kroz tri budžeta. Evo ja ti kažem da će SDA žaliti za ovim ljudima. Zato što su ovi ljudi bili čitavo vrijeme korektni prema vama. Korektni. I uvijek. I nikad nismo pravili zaručku. Nije ni bilo, evo njihove kolege koje su gore, koje mogu obezbediti sredstva sa višim nivoama u budžetu da se realiziraju. A nije korektno da sad za ovom govornicom tako pričaš. Ja neću protiv općinskog načelnika reći ako je dobro radio. Ja neću, bez obzira koja bude većina ovdje. A vi niste korektni. Vi ste ovdje danas nastupali tako zato što neko ima svoje mišljenje i kaže evo ja neću ovako, neko ću ovako. I vama je to problem. I vi odmah napadate i ništa ne valja. I mislim da iz tog razloga vi vidite zašto imate problem da neće u Bužinu. Neće u Bužinu, ne u Bužinu, u državu. Neće niko sa SDA da sjede da razgovara, ne da napravi, da razgovara oko parlamentarne većine. Razlog je ovo. Morate se mijenjati iz temelja. Morate shvatiti da i drugi ljudi postoje na ovoj kugli zemaljskoj i da morate uvažavati drugi ljudi. Je li to replika? Je li to replika? Zahvaljujem. Replika, gospodin Šaljanović. Hvala.
Gospodin Belačić. Belačić. Jednim dijelom gospodinu Elkasoviću je replika, a ono će nastaviti što je preko neke druge činjenice kazati. Otkad je to opozicija prije, za sve što se ne donosi na dijelu? Mislim, vi možete da ste pogriješili, a da kažete da je opozicija prije. Dok god predsjednik kluba SDA ne izađe i ovdje kaže da nema SDA podršku u općinskom vijeću, da nema većinu, znači, vi ste ti koji ste odgovorni za svu situaciju, i za budžet, i za nas, i za sve ostalo. Od tog momenta, onda od nas 17 će se naći 9 koji će preuzeti odgovornost. Kad kažete ovdje, vjeruje, investicije sve SDA su bile. Znači, 99,9% su išle prvo, prioritetno bile investicije, kapitalne projekte kojima je SDA. Znači, i o to su slažen. Bili ste u većini, radili ste kako ste radili. Godinu i više dana sa kantona traži se zahtjev da se napravi prema vladi kantona da se doznači 320.000 maraka. I međutim, općinski načelnik nema ga ovdje da mu kažem, znači, kaže uvjet je 1.000.000 maraka za vodovod i mi ćemo poslati zahtjev. Ali u zahtjev treba da ide izvještaj utrošku sredstava 19. i 20. Međutim, zahtjev je otišao, nema izvještaja, ne. A taj 1.000.000 maraka, gospodo, vlada Unsko-sanskog kantona, u kojoj su sve stranke koje pobrojane, neće nijednu, je u izbornoj kampanji obećala 1.000.000 maraka i u rebalansu budžeta i stavila za vodu općine Bužina. I ispoštovat će se, definitivno. Ali vjerovatno neće onako kako neko želi, nego će biti morati decidno sve popratni akti da bude od izvještaja o utrošku sredstava, od zahtjeva, od sredstava koja nisu utrošena od strane vlade kantona koja je dodijeljena općini Bužina. Mora se izvršiti prenamjena tih sredstava, da se ne vraćaju u kanton. Zašto da mi vratimo? Imamo 70.000 maraka koja se ne utrošene, sad i treba vratiti u kanton. Ja. Umjesto da se pošalje zahtjev za prenamjenu, pa da ju utrošimo na području općine Bužina. Znači, od danas, vi, gospodine Vavaš, vi ste predsjednik koga morate izaći ovdje kazati da nemate većinu i da neko zakaže narodnu sjednicu kada će preuzeti odgovornost za stanje u općini Bužina. Do tad imate odgovornost. Zahvaljujem. Replika, gospodin Lakasović, replika, pa gospodin Ilić, pa mu Ilić. Evo, vodite evidenciju koliko puta ima. Evo, vodite. Pa sam to treće. Pa sam to treće. Evo, ti mi drugo. Svaki put je replika drugo. Evo, ne može. Ja ću dvije replika, ali kratko ću odvojiti, znači i Šahinoviću i Velaš. Gospodin Šahinoviću, možda niko neće sa SDA. Ali hoće građani sa SDA. Građani ubijedljivo daju podršku SDA i to Bužinjani, nad 50% građana Bužinjana da podršku. I mi smo, hvala Bogu, legitimni predstavnici, oni je 50% građana Bužinjana. I vidite da neko hoće sami, hoće građani. I mi ćemo funkcionisati sa građanima. Gospodine Velaviću, ovo nije rukovodstvo ispred SDA. Ovo je rukovodstvo ispred SDP-a i stranke penzionera. Znači, ova dvojica znači sebi traže podršku. I među ovim imam vječnicima. I mi nemamo šta govoriti. Oni ako imaju podršku, čiju podršku imaju, oni će biti ovdje. Oni našu podršku ne imaju, znači to sve bilo da imaju. I, znači vi sad danas glasat sa njima za dnevni red, vi ste njima glasat i vi ste većina. To nema šta ovaj da mi sad nešto obznanjamo ni javnost ni ove, to je obznanjeno sve ovaj. I nema potrebe da mi kažemo mi nemamo većinu, mi nismo imali. Oni su imali većinu, mi su njih podržavali, dali imaju posto i on su tako funkcionisali. Zahvaljujem gospodinu Kasoviću. Evo gospodin Ilić. Evo Kasović. Pa, gospodin Lavić. Ne, to je očakati. Ja se javim prvi. Ja sam ovo diskusija, ti iz diskusija. Diskusija je prijele. Ne pa. Evo, predsjedavajući, to što je jasno da mi, vjerovatno, ja ako nisam siguran, nemamo više parlamentarnu većinu, jer kod SDA, što kaže kolega Krasić, da narod glasa za SDA, meni je drago, kolega Lukašević, da glasa. Jasno mi je kako vi funkcionišete. Ako kolege nemaju više vašu podršku, kao i rukovodstvo općinskog vijeća, onda to jasno trebate napisano dati. Jer od vas sve što ne dođe napisano, čovjek ne može da to prihvati. Vidim da danas to funkcioniše, pa ako kolege kao rukovodstvo ispred SDP-a i stranke penzionera više nemaju vašu podršku,
ili zbog vas, ili oni ne žele više s vama, vi jasno treba ste izjasniti da nemaju podršku. Vjerujte, ja nisam znao da nije priključio. Jer nisam imao nastavno. Ja sam vjerovao da ti danas osvojiti ćete budžet. Da ćete osvojiti dnevni red. Pa vi imate većinu u kolegiji općinskog vijeća i dnevni red je usvojio kolegiju općinskog vijeća. Gdje ima većinu SDA u kolegiji. Vjerovao sam da ćete osvojiti dnevni red. Znači, pošto nemate tu većinu, ja bi zamolio radi javnosti i radi poslanika u organu uprave da ovu sjednicu privedemo kraju, da prekinemo ovu sjednicu i da je nastavimo u trenutku kad imamo jasnu parlamentarnu većinu. To je naša obaveza kao vijećnika u ovom općinskom vijeću i prema građanima i prema poslanicima u organu uprave. Ono kolega Mlaliću sam ja rekao, ja nisam ime rekao, ali kolege u toj instituciji tamo mogu to demontirovati, a i ako se ne pokaže da je to jeste ono što sam ja rekao, ja ću se jasno ovdje sa ove govornice da izvinim tim poslovnicima, a ja nisam pomenuo ni jedno ime, insistirao imenom tim poslovnika u Centru za socijalni rad, pa oko Boga, vjerujem da ćemo prekinuti ovu fazu, jer ne treba da možemo ovdje da mi. Evo, gospodin Mlalić. Gospodin Mlalić, replika i... Ja ću evo kratko, nadam se. Mislim, nije potrebe stvore. Ovo nije ovo budžet. Pa da. Dvoje sad. Ovo, molim se. Osobno sam danas sretan kao vijećnik ispred SDA. Ovo sad kažem, govorim vama svima, a i građanima koji će vjerovatno slušati. Ko me replicirate sad? Emu Velačić, znači kolega. A Emu Velačić. Jasno, možda, znači obzirom da je on rekao da su projekti 99% realizirani od strane SDA koji su predloženi. Ja znam da nije tako, znam gdje smo mi predlagali, ali načelnik općine Bužin je stvarno čovjek koji je vrlo široko gledao kompletno, znači svu općinu i potrebe svih vijećnika i naših zastupnika koji su tražili od njega da određeni projekt realizira, ali vjerujte mi da sam posebno sretan. Iz tog razloga sam samo izašao da kažem, jer kao vijećnik ispred SDA u dvije godine mandata, da smo toliko projekata mi sami realizirali, ja sam posebno sretan danas, a većina, kako god danas bude, ja ću je poštovati. Znači, poštovat ću je cijeniti kao općinski vijećnik i želim svako dobro, vjerujem, evo, predsjedavajućeg koji ostaje njegov zamjenik i svi oni ostali i smatram da ćemo raditi zajedno kao vijećnici. Eto, toliko hvala. Zahvaljujem, gospodin Velović, diskusija. Diskusija gdje? Nemoj replicirati. Ja sam bolestan, stvarno nisam više danas izlazio, ali evo moram ovo reći. Krenut ću od sjednice kolegija, znači općinskog vijeća, gdje smo u sazivu, gdje je sekretar dostavio znači, materijal, gdje su bile ove tačke prve pobrojane gore, znači to je pitanje rebalans, nalaz, budžeta i to. Znači to su moje kolege, znači na zahtjev jednog od članova kolegija, znači stavili kao prve tačke, ja sam kao predsjednik kluba vijećnika bio protiv, znači da takav dnevni red ide. Znači, bio je tu zapisničar, gospodin Skenderović i bio je sekretar općinskog vijeća, gospodin Sejn Duranović. Znači, ja sam glasao protiv ovakvog dnevnog reda i opet sam na raspravi ovo dnevno red tražio da se ovi bitni dokumenti nađu kao prve točke. Ne vezu, ćemo proći leći. U razgovor sa Skenderovom Kusićem, znači, on je bio šef financijera, nije se ovo nikad dešavalo ni prije, znači, mog ulaska u općinskog vijeća 2012. godine, da su bitni dokumenti, znači, za lokalnu zajednicu bili zadnji i s tog razloga znači, nisam ovo ni podržao. Puno kolega kroz svoje diskusije i replike su iznijeli ovdje određene neistine. Ja kao predsjednik kluba vijećnika SDA sam zadnje dvije, tri sjednice znači, rekao da rukovodstvo vijeća na čemu sa predsjedavajućim gospodinom Šarovićem, gospodinom Počoviću, nemaju moju podršku i kluba vijećnika SDA, ali trenutno znači, nema nikog većine u općinskom vijeću. Ja ne želim da nekoga mijenja, da neko me tamo ne mirila rupi dvije, znači da ostajemo ovdje bez rukovodstva vijeća. Kako je funkcionisalo bez većine zadnje dvije godine? Može se desiti da ova dvojica gospodina, gospodin Šarović, poći ostanu ovdje do 2024. Znači može se desiti da niko ne uspije naći devet koji će njih smijeniti. A on za svoj smijen neće da glasio. Evo, ja legalno predlagao predsjedavajućem da glasa za mene nije prihvatio. Evo, ja ga pozvao da glasa za najveći klub, za predsjednika kluba.
kaže, ja ne mogu glasiti za svoj smjer, ja to razumijem, ne bi nije ovaj glasovo. I toga što se tiče, znači, klub vijećnika SDA neće dovesti u situaciju da vijeć nema svog rukovodstva, da nema predsjedavajućeg zamjenika. Dok bude 9 ovdje, ima komisija za izbor i imenovanje i za mene novog predsjedavajućeg, ja mu čestitam, želim mu sretan dalji rad. Sad, znači, vraćam se, ovo je bila replika, vraćam se na diskusiju. Kad je pitanje ovaj materijal koji sad imamo, znači naprede vijetnika, razgovarali smo i ovdje na nivou klubova i klub vijetnika SDA, znači razgovarao, donio znači svoje zaključke. Nije ovdje uopće bilo sporno da mi danas u normalnim granicama povećamo ovaj pokušao, to dijeli ostali kolege ovdje, ali naravno da bi to donijeli, morali bi, bilo bi sravno da ne povećavamo primanja ljudima koji svaki dan dolaze na poslu 22 rada dana, pa njima nismo povećali sve među. Ne kažem ja da ne treba povećavati pušao vijećnik, ali u nekim normalnim granicama da ne prelazimo lokalne zajednice kao što je Savski most, Krupa, Ključ, mislim ne možemo porediti sa gradovima kao što su Bihać i Cazin, nije tu ništa sporno, ali da raspravljamo oko pokušava nekih povećanja, a nemamo ni primjer financiranja, nemamo nastav. S kim smo rebali? Evo, sad sam na pauzu molio kolege, ako je problem, ovih 1080 maraka. Znači, da tražimo od načelnika da skine tih 1080 maraka, da se izastavimo rebalansu, kako bi se druge stvari tamo poravnale. Jedan od kolega znači, rekao da će uposlenici tih 1080 maraka dobiti kroz određena povećanja, kroz osnovicu u narednom budžetu 23. godine. To je ta priča. Znači, da smo mi dobili 1000 maraka gospodine Salkiću, da sam osnovica koju je vlada federacije donijela 385, vjerovatno će i u našoj lokalnoj zajednici osnovica ići gore i vjerovatno neki gledaju da će kroz tu osnovicu vijećnici dobiti tih 1080 maraka. Ali evo, o tom, znači nije sporno bilo ni za mene, ni za moje kolege u klubu vijećnika da srazmjerno, znači i uposlenicima organa uprave i vijećnicima, podijeljeno je li to 100 maraka gore, ne bi to bilo sporno, ali da stavljamo kao prioritet, da dižemo se, kako bi ja sutra ujutro gore došao na posao, gore me dočekao 40 radnih kolega, kada je ti podigao sebi, poušao za 100 maraka, a nisu uposlenicima donio rebalans, da im se isplati 1080 i nisu podigao osnovicu i to. Mislim, to je razlog, mi nećemo u tome učestvovati, da je bilo bolje, znači pokušavao sam da početku sjednice, da usaglasimo da ide i ovaj rebalans nacrt, išlo bi ovo odluka. Za mene ne bilo sporno. Ja vam zadnji glasom vjerujem, znači evo, znači nije sad nešto motavam i nema tu problema. Ali da skinemo sve ove odluke od rebalansa nacrt, da ustavljamo prvi plan, mislim da nije dobro. A što se tiče, znači, ko prvi, gospodine Velović, znači, pošto vi to potencirali, znači, izdjeli ste stvari da tražite odmah kao predsjednik kluba vijećnika SDA, da kaže da nemamo većinu. Ja sam to rekao zadnjih 5 sjednica ovdje, nemamo većinu i bio sam spreman da smijenim ovu dvojicu kolega, ali evo, pre toga su bila moje kolege iz kluba SDA, ja niti sad kažem hvala, zašto je nismo smijeli, ali eto, ja sam možda neke stvari vidio prije nego moje kolege u kluba SDA. Sam bi još jeste rekao. Dovoljno. Replika, gospodin Milać, pa ćemo pauzu. Mi ćemo biti još replika. Pa evo, ovi su gospoda uposlenici do dana uprave jasno čuli ovo i mogu donijeti zaključak koje je protiv 1080 maraka. Vi ste iznijeli, evo, tražit ćemo da skine da se usvoji rebalans. Da se ne da ima 1080 maraka. Ako je to sporno? Znači ne, imate neki drugi cilj u rebalansu. To je problem. To je problem, gospodine Velović, ti 1080 maraka s vaše strane. Nemojte da pričamo kakve neko ima poruke, kakve su prepiske bilo unutar organa uprave, ko će raditi da ne daju radnici 1080 maraka. Znači, i upravo s tim što kažete, da nećete da kažete da klub SDA nema većinu u opštinskom vijeću, vi bojkotirate sve naredne odluke i budžeti 1080 maraka i sve. Recite jasno da zakažemo sjednicu za 2 do 3 dana da to sve završimo. Ti ljudi dobiju to. Dok se god mi kao opozicija osjećamo, ljudi, nemamo odgovornosti, kao vi. Molim? Vi stimuli rebalans. Stavi opet 9 ruku i stavlja i snima. Pa ne treba 9 ruku, ne smije. Nemojte da vas dobacivati. To nije, znači, u kontekstu kojem vi to plasirate. Znači, morate reći da ste rekli tamo i jeste rekli da ako je problem 1080 maraka, da će to skiniti sa rebalansa, da ne treba ići, ali rebalans ima drugi cilj.
Replika. Zahvaljujem replika, gospodin Belašić. Evo, moram samo replicirati terminu. Stojim iza toga da sam tražio od kolega koji su, znači članovi kolege, da kažu šta je problem u tom rebalansu. Zvao sam gospodina Krupića, šef financija. Ima nešto da je mimo zakona, da je neko nešto sakrio, da ne znam. Ako ima, evo gdje da to skinemo. Je li problem 1080? Onda su, znači kolege su neke rekla, kaže ti 1080 mora kada će dobiti kroz ovu povišicu. Kroz osnovicu za 2023. godinu. Ali, znači, treba se pustiti da ide rebalans ovdje, da dođe, znači na dnevni red, pa ne mora proći, da kaže ko šta ima, možda neko se glasa da ovdje, da rebalans prođe. Zahvaljujem replika. Ermin. Da. Stavi ovdje u stanjima pripustaju. Gospodin Velaču, mene ređa vaša diskusija. Znači, da je nešto umotano, upukovano, da neko šemira tamo nešto mimo zakona, mimo nekih pravila. Ja tražim od vas, evo, kao čovjek, izađite ovdje i kažete ko je šta tražio. Pa neka javnost ocijeni i ako treba istražni organi ko ocijeni šta je to bilo lobiranje, da mi sad ispoji ovdje neki onaj gore sarajevski što je bilo tamo, znaš kako je bilo. Da neko nešto lobira mimo zakona. Znači, ako neko nešto lobira, pa neko nešto kaže mimo zakona, nemojte reći ima tamo negdje nešto. Znači sve što nije u skladu sa zakonom, ovdje nesete imena i prezimena, ko je kome slao poruke, ko je sadržaj poruke, pokažite ovaj, neki se zna ovaj. Ja sam tražio samo da se ide ovdje, da se usvajaju dokumenti kako je procedura pokušala, kako su dokumenti i naš poslovnik radi, znači da ide nas, da se provede javna rasprava, da se mogu uključiti naši građani, svi, da uspruže svoje primjedbe, sugestije na naš budžet, da mi to tražimo, mi iz SDA smo to tražili. Tražimo da se isplati ovim radnicima 1080 maraka. Mi smo to tražili i usvojili na klubu sobu, ja vam odvojili na ulici Savsi. Znači da smo mi to tražili, da ide u ove povišice, da ide u osnovice, to smo i sve već izdogovarali. Ali molim vas, ako ima nešto, ja to neki, ja javnost to kažem, ne da to populizma, nego hoću da je transparentno. A vi ako imate tamo nešto, neka imena i prezimena, imate neke sadržaje poruka koje nisu kao zakon, jer desite ovo za govornicom, a mi ćemo pozvati na istražnom radu koji istražuje. Zahvaljujem. Replika, Gašo. Kolegi Belaš, ja Kasić. Sve ću svijest u 3 minuta. Kolegi Kasić. Meni je jasno, pošto ga 27 godina bio u SDA. SDA se vrlo teško miri s tim da nije bio u opoziciji. I vrlo teško prihvata da ide u opoziciju. I vi snosite odgovornost kao klub SDA za stanje koje imamo sada u općinskom vijeću, to jeste i u organu uprave, i vi ste najodgovorniji, morate to prihvatiti. Ako ste 5 mjeseci, da li opstruirali, da li niste željeli, da imamo sjednicu, jer mi skoro 5 mjeseci nismo imali sjednicu, vi ste pokušavali vjerojatno sa dotadašnjim partnerom, kolegom, šarom, porčem, da to usaglasite. I vjerovatno kao danas vidimo da niste to usaglasili, da kada će jedan funkcionišati. Niste smjeli. Zbog izlaska iz većine općinskog vijeću držati 5 mjeseci ovaj organ bez zasjedanja, da ste bili u njemu i da se tako teško ne mirite da niste dio većine, ne bi došlo u ovu situaciju danas koji jeste. Mi bi danas imali na vrijeme i nacrt budžeta i rebalans budžeta i sve akte one koje se od interesa građana i naravno od interesa i poslanika organa uprave. Nije ovdje niko protiv poslanika organa uprave, ne dodim se god do dvorana. Ja kao vjesnik i kao Hasan Filuć ne libim se za ovu govornicu izaći kada dođe to kazni i da kažem koliko smatram da paušal općinskog vijeća je treba da bude. Ja ću jasno to izaći kazati, da li je to 500, 700, 1000 kvadratnih metara, ali naravno da ću gledati da to uskladim sa mogućnosti našeg budžeta i da to uskladim i sa povećanjem plaća i svih naknada i uposlenicima u organu uprave, da svi budu zadovoljni i da ne trebi budžet od sve buži, naravno, i da radimo u interesu građana u sve buži. Zahvaljujem, 15 minuta pauze. Imam repliku, ali ne mogu da
Evo, s obzirom da sam ja tražio 15 minuta pauze i malo smo se i usaglasili tamo da ova sjednica danas ne ide baš u onome pravcu kojem treba da ide, da smo malo ne, evo skoro 2 sata samo kroz replike. Ovdje ja ću predložiti općinskom vijeću da mi prekinemo ovu sjednicu, pa da onda dogovorimo nastavak i vidjet ćemo kad ćemo ovaj dogovoriti nastavak ovu sjednicu. Evo ja ću dati na izjašnjavanje ovaj moj prijedlog. Koje... Završen, u... tačka ostaje otvorena, znači mi ćemo... Ja, nema potrebe, zato što je završen. Biće nastavak, sjednice. Mi smo završili tačku. Nisam ja zaključio raspravu. Ja nisam zaključio razlog, samo prekidam sjednicu. Ne bude prebilježeno za prvo sjednicu. Prebilježeno, samo ti glasaj za, ovaj, da prekidam. Ko je za to da prekinemo ovu sjednicu sad? Ko je za? Ima li protiv? Suzdržani? Nema. Konstatiram da je sjednicu prekinuo. Nastavak će, evo, dogovoriti predsjednik klubova. Hvala vam.